Dobrodošli nazad na naš kanal. Danas ćemo zajedno istražiti 5 mudrih principa po kojima treba da živite. Ovi principi će vam pomoći da unapredite svoj život, pronađete unutarnji mir i postanete bolja osoba. Ako želite da saznate više, ostanite sa nama do kraja. Prihvatanje promjene. Prvi princip koji ćemo istražiti jeste prihvatanje promjene. Mudri ljudi razumeju da je promjena deo života i umjesto da joj se opiru, oni je prihvataju kao šansu za rast i razvoj. Ponekad se čini da se svijet neprestano menja oko nas i to može biti zastrašujuće. Međutim, mudri ljudi razumeju da je promjena prirodni deo života. Promjena je konstantna i ne možemo je izbjeći. Umjesto da se opiremo ili se bojimo promjena, možemo ih prihvatiti kao neizbježan deo našeg putovanja. Kada prihvatimo promjene, otvaramo se novim prilikama i iskustvima. Postajemo fleksibilniji i spremniji za suočavanje sa izazovima koje život postavlja pred nas. Mudrost leži u tome da razumemo da svaka promjena nosi sa sobom mogućnost za rast i učenje. Ako se bojimo ili odolijevamo promjenama, možemo se osjećati zarobljenim ili nesrećnim. Umjesto toga, možemo naučiti da se prilagodimo i napredujemo zajedno sa promjenama. To ne znači da treba da odustanemo od svojih vrednosti ili ciljeva, već da budemo otvoreni za nove načine kako da ih ostvarimo. Prihvatanje promjene je ključ za postizanje unutarnjeg mira i sreće. To nas oslobađa tereta prošlosti i straha od budućnosti. Mudri ljudi razumeju da su promjene neizbježne, ali i da su one prilika za rast, razvoj i ispunjenje života. Dakle, prvi princip po kojem treba da živite je prihvatanje promjene. Naučite da se nosite sa njom, rastite sa njom i budite spremni za sve što vam život donosi. Zahvalnost. Drugi princip je zahvalnost. Svaki dan se setite na čemu ste zahvalni, jer to će vam pomoći da cenite male stvari i pronađete sreću u svakodnevnom životu. Zahvalnost je jedan od ključeva za unutarnji mir i sreću u životu. Mudri ljudi razumeju koliko je važno ceniti sve što imaju i izražavati zahvalnost za to svaki dan, možete napraviti trenutak da razmislite o stvarima za koje ste zahvalni. To mogu biti male stvari, kao što je osmeh voljene osobe ili miran trenutak za razmišljanje. Zahvalnost vas podsjeća na to koliko bogatstvo postoji u svakodnevnom životu. Kada se fokusirate na pozitivne stvari, umjesto na nedostatke, postajete srećniji i ispunjeniji. Također je važno izražavati zahvalnost prema drugima. Recite svojim voljenima koliko vam znače i kako su vam promijenili život. Delite svoju zahvalnost s prijateljima i porodicom. Zahvalnost vas povezuje s drugim ljudima i stvara pozitivnu atmosferu oko vas. To čini vaše odnose jačim i dubljim. Zahvalnost je kao magična formula za sreću. Kada je praktikujete svakodnevno, osjećat ćete se bolje, optimističnije i više ispunjeno. Dakle, drugi princip po kojem treba da živite je zahvalnost. Neka to postane deo vaše svakodnevne rutine i gledajte kako se vaš život transformiše. Samorazvoj. Sljedeći princip je samorazvoj. Nikada nije kasno da radite na sebi i postanete bolja verzija sebe. Učenje i rast su ključni za lični napredak. Samorazvoj je ključna komponenta mudrog života. Nema ograničenja za koliko možete rasti i razvijati se. Bez obzira na vašu starost ili trenutno stanje, uvijek možete napredovati. Samorazvoj podrazumijeva ulaganje vremena i truda u sebe. To može uključivati čitanje knjiga, pohađanje kurseva ili rad sa mentorom. Također je važno brinuti o svom fizičkom i mentalnom zdravlju. Vežbanje, meditacija i zdrava ishrana su ključni za postizanje ravnoteže i dobrobiti. Samorazvoj je proces samopoboljšanja. To znači raditi na svojim manama i vrlinama kako biste postali bolja verzija sebe. Postavljanje ciljeva je važan deo samorazvoja. Kada imate jasne ciljeve i imate smjer u kojem se krećete i motivaciju da radite na njihovom ostvarenju. Dakle, treći princip po kojem treba da živite je samorazvoj. Nastavite učiti, rasti i raditi na sebi kako biste postali najbolja verzija sebe.
postavljanje ciljeva. Četvrti princip je postavljanje ciljeva. Postavite jasne ciljeve i radite ka njihovom ostvarenju. To će vam pomoći da ostanete fokusirani i motivisani. Kada imate ciljeve, imate svrhu i smjer u životu. Ciljevi vam pomažu da se fokusirate na ono što je važno i da izbjegavate skretanje sa puta. Važno je da ciljevi budu specifični, merljivi, ostvarivi, relevantni i vremenski ograničeni, poznati kao SMART ciljevi. Ovo vam pomaže da budete precizni u postavljanju i praćenju ciljeva. Prateći napredak prema ciljevima, možete vidjeti svoj rast i razvoj. To vam također daje motivaciju da ostanete posvećeni svom putu. Ciljevi vam daju svrhu i osjećaj ispunjenja. Kada ostvarite ciljeve, osjećate se ponosno i zadovoljno. Dakle, četvrti princip po kojem treba da živite je postavljanje ciljeva. Postavite jasne i motivirajuće ciljeve kako biste usmjerili svoj život prema željenom uspjehu i ispunjenju. Nega duše. Posljednji princip koji ćemo istražiti je nega duše. Pronađite vrijeme za meditaciju, refleksiju i duboko razmišljanje. To će vam pomoći da pronađete unutarnji mir. Nega duše je ključna za postizanje unutarnjeg mira i harmonije u životu. Mudri ljudi razumeju važnost posvećivanja pažnje svojoj duši. Pronalaženje vremena za meditaciju, refleksiju i duboko razmišljanje pomaže vam da se povežete sa svojom dušom i otkrijete dublje smislove života. Njegovanje duše također uključuje brigu o svom emocionalnom zdravlju. Rad na razumevanju svojih emocija i prihvatanje njihove prisutnosti pomaže vam da budete emocionalno uravnoteženi. Također možete pronaći duševnu njegu kroz umjetnost, muziku i kreativno izražavanje. To vam omogućava da izrazite svoju unutarnju suštinu. Njega duše je put ka unutarnjem miru i harmoniji. Kroz ovaj princip možete postići dublje razumevanje sebe i svijeta oko sebe. Njega duše također uključuje širenje ljubavi i suosjećanja prema drugima. Kroz ljubaznost i saosjećanje možete stvoriti pozitivan utjecaj na svijet oko sebe. Dakle, peti princip po kojem treba da živite je njega duše. Pronađite vrijeme za meditaciju, razmišljanje i brigu o svom emocionalnom i duhovnom blagostanju kako biste postigli unutarnji mir i ravnotežu. Hvala vam što ste sa nama danas i što ste istražili ove mudre principe života. Nemojte zaboraviti primijeniti ove principe u svakodnevnom životu kako biste postigli veći unutarnji mir i sreću. Pretplatite se na naš kanal kako biste bili u toku sa novim inspirativnim videima o mudrosti života. Ostavite nam komentare ispod, podijelite video sa svojim prijateljima i zajedno širimo mudrost i sreću širom svijeta. Hvala vam još jednom i vidimo se u sljedećem videu. Srećno putovanje ka mudrom i ispunjenom životu. Vidimo se uskoro.